ništa protiv Finske, pa ni Švedske, ali oni će se morati sa Turcima. Sve što sam imao za red sam rekao priopćenje. Čovjek je zvao, razgovarali smo. Ono što je tužno je koliko ni on, niti vjerojatno finska premijerka i svi drugi nemaju blage veze o tome šta se događa u Bosni i Hercegovini, ništa oni o tome ne znaju jer ne trebaju znati, niko im ne govori. Ja tu i tamo iskoristim priliku, nemam je prečesto, tako da ako ništa drugo, sad zna više, ne? Pa ne mogu reći da ne znaju. To se neće riješiti preko noći i neće se desiti bez našeg izrazitog i jakog angažmana. Tako da bi se premijer mogao manje baviti denunciranjem mene pred ne znam kim. Mislim da hrvatsku javnost ne zanimaju te njegove gluposti za koga ja radim. A prema van se to ne radi, čak i da je istina. Neka pita Macrona, recimo, radi li on za Rusiju. I eto, ono što je izjavio Macron je stvarno proruski na neki način. Onda ja mogu reći da sam ja Macronov podizvođač, da sam drugo. Sve ide preko Macrona, shvatili ste to. Dakle, jadno je da hrvatski premijer pokušava vrlo traljavo i neuspješno denuncirati predsjednika svoje države, a kada drugi i treći predsjednici iz Europske unije govore stvari o ratu u Ukrajini koje su za moj ukus malo previše, onda Plenković šuti kao maca. Kao mali zeko šuti. Neka napadne Erdogana, neka napadne Macrona, neka napadne Plenkovića. Sa mnom bi se trebao dogovarati oko nekih stvari da pokušamo pomoći tim našim nesretnim sunarodnicima, baš su nesretni u BiH, da se naprosto pozicioniraju kao ravnopravan narod, ne da ih lupe u nekakvim američkim sankcijama, mislim, to je sve skupa. To je ono jedan vrlo nizak energetski moment hrvatske politike. Ja sam tamo odlazio privatno sa suprugom još 2013. gore, gdje su... Ne, pingvini su ne znam. Mislim na posjet finskog premijera tada, hoću reći, nije mi nepoznat, taj kralj rado ću otići. I još jednom, dakle, nije tu stvar, a nešto u tom tonu sam govorio sada i ovdje, dakle, država je instrument, njome se moraš koristiti, inače ti ne služi ničem osim da mašiš zastavu. To je lijepo, uzređenim prigodama, ali ako Hrvatska neće koristiti svoje članstvo u Europskoj uniji i u NATO-u kao polugu utjecaja, posebno kada su u pitanju pravični zahtjevi, temeljna prava, pravice Hrvata, ništa više. Ako ćemo dopuštiti da nas uspoređuju s Rusijom, evo pogledajte, sad Hrvatska će nešto razgrabiti. Čime će to Hrvatska razgrabiti? Uopće sugestija da bi Hrvatska kao članica Europske unije i NATO-a napala nekoga je suluda, uvredljiva. Mi smo jedna miroljubiva, civilizirana država koja traži osnovno. I tu, nažalost, iz nekog razloga, Plenković i njegove dvorske lude šute. Evo, gledali smo neki dan ministra vanjskih poslova kako je elokventno obrazložio i prikazao razgovore sa Olafom Šolskom. On je bio tumač, valjda, Plenkoviću, što li ne. Dakle, čovjek ne zna govoriti. Kako je on razgovarao sa Šolcem, ja bih to htio vidjeti. Više nego govoriti.